Na putu prema Zagrebačkoj katedrali, gdje ga je čekao kardinal Franjo Kuharić, čovjeku s visokim zaliscima i s naočalama debelih stakala, radosno je klicalo mnoštvo građana. Kroz guste redove probijao se njemački vicekancelar i ministar vanjskih poslova Hans Dietrich Genscher, koji je te subote, 22. veljače 1992. zajedno s njemačkim državnim izaslanstvom prvi put stigao u posjet demokratskoj i samostalnoj Hrvatskoj. Visoki gost se najprije susreo s predsjednikom Franjom Tuđmanom, a zatim i s predstavnicima Hrvatskog sabora, vlade i političkog života. Na dobro posjećenoj konferenciji za novinare strpljivo je odgovarao na mnoga novinska pitanja, među kojima i o ulozi mirovnih snaga u Hrvatskoj. Dolazak plavih kaciga ne prejudicira političko rješenje. O tome će se odlučivati na mirovnoj konferenciji, rekao je. Hans Dietrich Genscher bio je veliki prijatelj Hrvatske, poznavalac njezine povijesti i vješt pregovarač. Zbivanja u Hrvatskoj pomno je pratio još dok je bila jedna od republika u komunističkoj Jugoslaviji. Naime, čim je 1974. postao ministar vanjskih poslova Savezne Republike Njemačke, Zapad je tog vrsnog političara zadužio da se uz ostalo bavi budućnošću Jugoslavije. U knjizi Sjećanja navodi da mu je Josip Broz Tito otvoreno priznao kako će Jugoslavija trajati onoliko koliko njezine republike budu u njoj ravnopravne. Čim je 1989. Srbija ukinula status autonomije za Vojvodinu, a zatim i Kosovo, naslutio je što donosi budućnost. Iako je jedno vrijeme vjerovao u opstanak Jugoslavije, čim je počela velikosrpska agresija, ponavljao je kako jedino internacionaliziranje konflikta može pomoći u zaustavljanju proljevanja krvi. Pritom je prozreo namjere srbijanskog predsjednika Slobodana Miloševića, te upornim diplomatskim djelovanjem stvara uvjete za međunarodno priznanje bivših jugoslavenskih republika. Genscher je dao snažan osobni pečat radu svih europskih komisija koje su raspravljale o sudbini Jugoslavije, zbog čega danas u znak hvale mnoge ulice i trgovi u Hrvatskoj nose njegovo ime.